Svima je poznato da je ova godina bila izuzetno problematična obzirom na pandemiju, što znači i na smanjenje proračunskih prihoda. Dakle, kako se to odrazilo na poslovanje grada Paga, jer je uspio servisirati svoje obaveze i normalno, barem u nečem većem, realizirati neke od projekata koji su bili u planu. Dobar dan svim slušateljima Radio Paga. S obzirom da je ove godine i već u dvije godine unatrag nas prati pandemija, što se tiče proračuna grada Paga, on je ostao stabilan. Ne da je ostao stabilan, nego je čak i povećan i ostvaren je najveći proračun iz svojih ukupnih prihoda. Znači, priča se iz prihodi koji su grad Pag ima u svom proračunu. Znači, unazad par godina, kad smo naslijedili, kad smo došli na nova vlast i nova garnitura, bio je proračun negdje oko 18 miliona i nešto. Danas je proračun grada Paga, mogu reći sa zadovoljstvom, naš osnovni proračun 31 milion kuna. Znači, vidljivo je da su sve gradske službe i svi u ovome gradu radili i ovo nije došlo preko noći. Podignut proračun za 14 miliona kuna znači je bilo i opstojnost ovoga grada. Rekli bismo, jer grad se nalazi u dosta bio velikim problemima, dosta su velike ovrhe, grad to uredno servisira, uredno isplaćuje, sve gradske firme, svi gradski djelatnici uredno dobivaju plaću i to je ono što nas veseli. A to nismo mogli ostvariti bez povećanja proračuna. Nadamo se da ćemo do godine biti još bolji i još uspješniji. Predviđen je proračun od 54 miliona kuna. S obzirom da smo s ove godine i ovih prvih 6 mjeseci od kad smo na vlast jako puno posvetili izradi projektne dokumentacije, tako da očekujem da će kroz naredno razdoblje, kroz pola godine i godinu dana, ti programi i sve što smo radili i dokumentirali i što smo donijeli građevinske lokacijske dozvole vidjeti i na terenu. Sa obzirom da smo izradili, jer rekimo, par kapitalnih projekata koji su ključni za ovaj grad, imamo još par kapitalnih projekata koji se radi. Jedno od tih kapitalnih projekata koji su završeni, koji su imali svoju građevinsku dozvolu, koji smo preuzeli novu firmu koja radi na EU programi na čelu sa Arianom Belon, koja nam je i osnovni strategija u fondova. Možemo sa zadovoljstvom reći da smo završili Stari grad još u prošli mandat, da imamo građevinsku dozvolu za uređenje Staroga grada i cijelog tog okoliša, jedan od većih projekata. Isto tako da smo unazad par godina završili školu sa građevinskom dozvolom i to je na repertoaru, o tom su se već obavljali niz razgovora u ministarstvu. Magazin soli, to je ono što imamo i što je gotova građevinska dozvola i što je preuzela agencija Ariana Vela, što je preuzela u svoj rad i nominaciju na EU fondovi, znači radi se o tri projekta kapitalnih za grad Pag. A ono što je u izradi projektne dokumentacije, to je Giga. Imamo ispred prvog magazina rivu, znači dužine negdje oko 230 metara i sami znate da smo imali dosta velikih problema, ali evo mogu reći, nakon dvije godine mi smo uspjeli dobiti lokacijsku dozvolu za to i normalno da idemo prema građevinskoj dozvoli. Znate i sami da grad Pag nije vlasnik tog područja, da je to u županijsku lučku upravu Zadar, međutim grad Pag je financirao izradu sve projektne dokumentacije. Isto kao i svu projektnu dokumentaciju za sanaciju obale koja se nalazi ispred magazini, druga koja je napravimo rekli na našoj tu rivi pored mosta, sanacije na Goliju i kod lanterne. To su oni projekti koji su gotovi, koji su upućeni na županijsku lučku upravu kako bi županijska lučka uprava mogla nominirati. Voli bi da se od ovih projekata i neki prije ostvari, ali situacija je takva kakva je. Svi ovi projekti što vam sad kažem za sanaciju obale su gotovi bili u drugi mjesec 2019. godine.
i malo sam, rekli bi mu neke stvari, tužan da se toliko čeka, evo da smo ušli u neki program tek 2022. Ne? Ali dobro, moramo imati strpljenja pa ćemo vidjeti kako dalje. A koliko je u ovakvim nizu projekata nabrojeni, koji su izuzetno financijski vrijedni, ima li tu pomoć županije, ministarstva, vlade, radi se na tome? Ovi projekti o kojima sam pričao, ovo su projekti isključivo koji financira i donosi gotovi grad Pag. Znači, ovo su projekti o kojima sam pričao, oni se grad Pag njih napravi, dovede do kraja i preda, znači, i u Zadru i ministarstvu gotov projekt sa građanom dozvoljen da traži novac. Jedino u čemu je bilo sufinanciranje, to je bilo u sufinanciranje staroga grada. To je putem Ljubovskim putovima gdje su dobili iz države državnog proračuna u fondova preko Zadarske županije 800.000 kuna, ostatak od 500.000 je platio grad Pag. A svi ovi drugi projekti, školu, džigu, magazini, čipku, sa kojoj počnemo raditi, nastavak kružnog toka, šetalište, svi su to projekti koji isključivo financira i uređuje grad Pag. S obzirom na veliki broj projekata koji smo mi napravili i koji su ishodili građanu dozvolu, normalno je da očekujemo kroz niz natječaja da se javimo, da se prijavimo i da očekujemo da, ako ne sve, barem polovicu tih natječaja koji uspimo i realizirati. Tako na dobrobit svih nas. Kažemo da je prioritet i škola, i magazini, i stari grad, i džiga. To su nam prioriteti i jako puno smo radili na rješavanju imovinsko-pravnih odnosa, na uređenju buduće tržnice, prostora Prosike i šetnice Vodice. Ne, također i šetnice Vašaci. Tu smo što se tiče imovinsko-pravnih odnosa, što se tiče pripreme za projektnu dokumentaciju, jako puno napravili. I tu projektnu dokumentaciju za sve te šetnice očekujemo negdje do 6. mjeseca, da bismo uspjeli završiti kako bismo mogli predati na lokacijsku i poslije građevnu dozvolu. Što se tiče kružnog toka, svjesni smo i sami da je kružni tok napravljen ovo ljeto. Slijedi nastavak izgradnje staze od kružnog toka pa do zadnjih kuća. Znači staza za pješake kako bismo zaštitili pješake da ne izlaze na cestu 106. Od grada Paga, kad bismo išli, to se nalazi sa desne strane na Vodice, kad išli, znači sa desne strane bi bila izgrađena staza negdje u dužini od 800 metara, jer smatram, jer svi ti ljudi, kad dođe ta sezona, svi moraju izaći na cestu 106, a znate i sami da je tamo dnevni protok vozila cirka 10.000. Tu smo u dogovoru sa ministarstvom i državom. Normalno bavili smo i par razgovora sa županijom i to nas veseli. Evo, zajednički smo krenuli rješavanje projektne dokumentacije i rješavanje imovinsko-pravnih odnosa i to nas veseli što je ušlo u program Hrvatskih cesta. Kako bismo to kroz naredno razdoblje, možda ajmo reći 2 godine, mogli i tu, ako bi bilo sve u redu, ako ne bi imali velikih problema u rješavanju imovinsko-pravnih odnosa, to i realizirati. Znači, sve nam zavisi od rješavanja imovinsko-pravnih odnosa taj projekt. Što se tiče još 2 projekta koje mora napomenuti, znači, grad Pag je krenuo izradi sukozidne čipke i spomenik Buri. Znači, grad Pag zajedno sa arhitektom Nikolom Vašićem je potpisao ugovor o izgradnji idejnog rješenja do konačne obrade, bi rekli, završetak tih projekata na način da pojedini segmenti toga moraju dobiti građevinsku dozvolu te čipke, a pojedini segmenti mogu ići po brzinskom postupku i ishodovanje određenih papira kako bismo ti 2 projekta, spomenik Buri i pašku čipku, mogli isto očekivati u naredno razdoblje i ona isto na rješavanje imovinsko-pravnih odnosa sa državom, jer sve te područja koje su i lokalitete koje se nalaze za čipku i spomenik Gurecu u vlasništvu Republike Hrvatske.
Možemo li samo možda konkretnije reći gdje bi se to nalazilo, na kojem području? Pa ne bi izlazio sa detaljima van, znači oni su potpuno odvojeni. Jedan je na jednu stranu, rekli bi brda, na gornju stranu brda, a drugi je na donju stranu brda. O točnim lokacijama još ne bismo govorili, ali to ćemo kroz naredno vrijeme, kad bude, očekujemo do ljeta, imati prezentaciju i prezentaciju kad bude imati gospodin Nikola Bašić, on će o tome, bit će javna prezentacija tog projekta i on će s tim projektom upoznati sve građane grada Paga. Ti projekti su vrlo interesantni za grad, oni ne u dijelu da će oni biti izgrađeni, nego oni na način gradnje, oni moraju biti kapitalizirani kao gospodarski objekt i turistički objekt. I sami smo svjesni da nam treba ljudi, da nam treba dolazak ljudi i da nam treba nekakva atrakcija. A mislim da je ovo dobar put, da možemo doći do svega ovog što smo naumili i što vam želim reći i jednu viziju, jednog vizionara kao što je Bašić, mislim da će biti vrlo interesantno poslušati njegovo razmišljanje i način funkcioniranja grada do 2027. godine. Dakle, ta godina bi bila nekakva godina završetka realizacije? Znači, neće biti to godina završetka, ovo se očekuje puno prije, ali on obuhvatan, ima obuhvatan program još od uređenja magazini Solid, od rive, stare rive i još se razgovaralo i pregovaralo s gospodinom Bašićem, tako da je jedna duža suradnja. Ali što se tiče čipke i spomenika Buri, oni očekujemo prezentaciju i očekujemo do kraja iduće godine početak radova jednih od tih spomenika, ako bude sve na nivou države riješeno, imovinsko-pravni odnosi. Oni su planirani, vrlo su zahtjevni, I ono što mogu reći za čipku, to će biti čipka, suhozidna čipka, koja neće biti nikad izgrađena. U biti, ona će oko sebe imati kamp graditelja. Ti graditelji će čipku graditi, ali ona neće biti nikad završena. Tako, evo, to je sve što mogu reći o čipki i ostatak više stvarno ne mogu iznositi van. Evo, u svakom slučaju niz vrijednih projekata, obzirom da za sve te projekte naravno treba i podrška politička. Kako bi ocijenili kroz ovih proteklih pola godine jednostavno političku situaciju u gradu Pagu i koliko ste osobno zadovoljni koalicijskom suradnjom? Znamo da je radilo se o pobjedi na izborima i o velikoj ostvarenju velike većine u gradskom vijeću. Dakle, koliko ste zadovoljni političkom situacijom? Mi smo političkom situacijom zadovoljni za sve naše projekte. Zajedno sjedimo sa svojim partnerima, zajedno razgovaramo i dogovaramo o budućnosti ovog grada. I ono što nas veseli u cijelom tome, brzo donosimo odluke, imamo veliku odgovornost jer imamo od 13-9 vijećnika. Imamo veliku odgovornost i veliku obavezu prema našim biračima koji su nam izabrali i dali povjerenje. I mogu vam reći da je puno lakše kad imate stabilno vijeće raditi i donositi odluke nego kad je to sve, rekli bismo, nekako napeto. Ovoga puta situacija nije taka i puno lakše raditi i donositi odluke. Imamo niz tih, kažem vam, projekata, odredili smo te prioritete, odredili smo sve i vjerujemo da ćemo, što se tiče gospodarskog programa, izaći do kraja ljeta, do početka ljeta ćemo iznaći sa idejama svim što se tiče gospodarskih subjekata, gospodarskih investicija i ono što se planira. Tu smo jedinstveni, a želimo ponuditi nešto ovim građanima i svim našim mladima koji ostaje tu kako bismo ih zadržali otok, a znamo da je samo kroz investicije i kroz gospodarstvo situacija može biti realnija i bolja na ovom području
od svih, od zaposlenja mladih do života na našem dijelu otoka i do sveg drugoga kao institucije grada. Potakli smo evo i uređenje, ako ste vidjeli sad u ovom trenutku se uređuje prosika, kompletno sva prosika, svi parkinzi se uređuju, uredit će se prostor, izradit će se centar outdoor i oni negdje moraju do 1.6. sve to biti. U sklopu tog će ići nastavak uređenja i planirane šetnice po Vodicama, znači i tu je izrada projektne dokumentacije, tako da sve to očekujemo kroz narednih par mjeseci. Prvih godinu mandata ćemo posvetiti, mi smo jako puno projektnih projektima i prikupljanju svih potrebnih papira i dobivanje građevinske dozvole, kako bimo sljedećih onda 3 godine išli u realizaciju barem programa po programa. Prema neslužbenim podacima Državnog statističkog zavoda, dakle, popis stanovništva pokazuje da područje grada Paga nema ozbiljno smanjenje broja stanovnika, nema ni ozbiljno povećanje, dakle, tu je negdje kako je bilo i prije. A što bi se moglo napraviti još da bi eventualno se privuklo neke nove ljude u smislu mehaničkog priliva, a domaće mlade ljude je to omogućilo još više od ovoga što je rečeno, recimo da im se omogući rad, jer je tu možda uključena i zona proboj, poslovna zona i takvi projekti. Da, točno pravo ste, evo vidjeli ste i zadnji put da je na gradsko vijeće donesena odluka o proglašenju gospodarske zone proboj. Znači, što se tiče zone proboj, donijeli smo u PU, riješili smo sve imovinsko-pravne odnose, uskladili nove čestice, novi brojevi, upisali su sud i katastar država i sad smo podnosimo zahtjev još u ovoj godini, do kraja godine podnosimo zahtjev, napravili smo procjenu cijele zone i podnosimo zahtjev za dodjelu gospodarske zone gradu Pagu. Radi se o gospodarskoj zoni koja je velika 45 hektara, od toga ima 15 ili 17 hektara sa cestama, ima solarnih panela, a sve drugo je predviđeno u gospodarske svrhe. Imamo, mogu vam reći, bez obzira što se ona nalazi iznad proboje, jer tamo nam je jedino da imamo državnu zemlju, a mnogi se pitaju zašto iznad proboja, to nam je bila jedina moguća solucija, jer tamo je samo jedan vlasnik, a to je vlasnik države. Očekujemo do, znači, negdje do, ako bi bilo sve u redu, 2., 3. mjesec da dobije grad na upravljanje gospodarsku zonu, kako bi dalje moga nastaviti sa nominiranjem i uređenjem komunalne infrastrukture unutar te zone. I sad ste svjesni smo svi da bez jedne takve zone grad neće moći opstati. Mislim da je ta gospodarska zona počela po meni kasno i ovo nam je zadnji vlak bio da to možemo i riješiti. Tom programu ćemo se posvetiti maksimalno i očekujemo da će realizaciju tog, jer zbog velikog interesa ljudi, zbog velikih interesa privatnih firmi, nam je nužno potrebno da što prije napravimo i realiziramo. Evo, gradonačelniče, znamo da imate puno posla, ali u svakom slučaju, evo, recimo, zaokružimo ovu priču. Dakle, ne odustaje se od planiranih projekata, najavljenih projekata, svega onoga što je bilo govora o predizbornoj kampanji. Jeste li optimist po pitanju iduće godine i ostvarenja proračuna, a onda je naravno stvaranju mogućnosti za ostvarenje svega ovoga? Jesam optimista sam, rekli smo, imali smo 2019. godina u turizmu bila najjača. Ove godine smo bili blizu 2019. A kad se jaki u turizmu, onda ste jaki u proračunu, bimo rekli, po naši domaći. Znači, imali smo rekadan proračun svojih sredstva, ponovit ću još jednom, 31 milijon, očekujem do godine još veći proračun svojih, kažem, svojih sredstva. I kad sam ušao, u nas 6 godina ili 5 kad sam ovo prvi način dobio, onda sam bio rekao,
ljudi, od 18 milijuna kuna je smiješan proračun, za nas je realan proračun 40 do 45 milijuna kuna. U tom trenutku su mi se svi nasmijali, ne? I rekli su da je to nije moguće za grad Pag. A ja vam govorim, kažem da je to sve moguće, samo sa sređivanjem imovina, papira i sve, sad smo došli na 31, a možda čak i na 32 ove godine. A svake godine očekujem sve veći proračun. I razlog tome je, evo, bit će do godine sigurno gotova gospodarska zona, radi se o par investicija koje ne mogu reći, koji još rade, evo, mogu vam reći i da što se tiče ribnjaka budućeg ispod Mauna prema Pravniku, da on ide svojim tokom, da je on pred izdavanje lokacijske i građevinske dozvole, da je prikupio svi podaci i to je projekt koji će zaposliti 33 nova čovjeka. Mogu li građani Paga, kada Paga govorimo o svim naseljima, naravno od Miškovića do Šimuna, biti optimistični, eto da će ipak i broj stanovnika ostati kakav je, obzirom na sve što se radi, da će, eto, koliko je to moguće, obzirom na okolnosti, ipak korak po korak i se malo. Moguće je to i samo iz jednog razloga je moguće, što mi sad svi težimo kao koalicija i imamo par projekata koji ne bi željeli iznositi sad još van, dok ne dođe skoro do same realizacije, a ona će biti sigurno ostvarena jer su dobri odnosi, ljudi su svjesni, gradski vijećnici su svjesni težine i situacije u kojoj se nalazi grad Pag i maksimalno podupiru svaki projekt. Evo, gradonačelniče, puno hvala na svim novim informacijama, na evo, informacijama o raznim projektima i na optimizmu koji nam je svima u ovom trenutku očigledno potreban. Hvala i vama i svim slušateljima Radio Paga.